Lijep pozdrav svima, ovdje je Toni Milun. Radimo primjer 8.6. Knjige Milana Papića primijenjena statistika u MS Excelu. Pročitajmo primjer. Zadani su verižni indeksi ukupnog godišnjeg profita tvornice X u razdoblju od 96. do 2003. godine. Izračunajte vrijednosti profita za svaku godinu u promatranom razdoblju ako je 2000. godine ukupni godišnji profit iznosio 4.258.243 kune. Dakle, verižni indeksi su zadani. Čisto da vidimo što oni znači. U 96. verižni indeks 103.80 znači da je došlo do povećanja čega? Profita u 96. u odnosu na prethodnu 95. za 3.80%. Zašto 3,80? Jer jednostavno oduzmemo 100 da bi dobili postotak promjene. U 98. profit se povećao za 4,28% u odnosu na prethodnu 97. godinu, dok je 2001. budući da je indeks manji od 100, došlo do smanjenja profita za koliko je od 100 do ovoga, dakle jednako je, idem izračunati Excel je kalkulator, kliknem na čeliju, u kome piše indeks minus 100 i dobit ću 1,36%. Ok, ovo je bilo poznato, ovo smo samo malo sad interpretirali. Ono što nama treba je da izračunamo vrijednost profita za svaku godinu. Pogledajte ovo upute ispod. Ako imamo verižne indekse, njih je dovoljno značit sa VT, pa moguću ovu čeliju gdje su oni zadani. Kliknem na čeliju B1, popnem se u formula bar i na kraju upišem veliko V malo T ako se ne vidi, malo raširim stupac, tako da stanem između slova B i C od stupaca i evo ga, pojavila mi se oznaka VT. Što trebam izračunat? Trebam izračunat profit za svaku pojedinu godinu. To, dakle, nije bazni indeks. Ve, nije ni verižni, verižni imam, nego baš apsolutnu vrijednost, konkretno što promatram. Kad tražim apsolutnu vrijednost, dobro upisati sva ova tri pojma. Prvo, y, to je oznaka za apsolutnu vrijednost. Drugo, o čemu se konkretno radi, je li to brojno noćenja plaća, profit i tako dalje, i u čemu je izraženo, je li to u tisućama kuna, u eurima, u milijunima kuna i tako dalje. Pa ćemo mi to sad napraviti ovdje. Ući u čelju C1, upisat y, t, razmak. Što promatram? Profit. Piše. I u čemu je? U kunama. U zagrade ću staviti kn i to je to. Mogu malo raširiti ovaj stupac, vidite kako, samo dođem između C i D, da dobijem ovakav znak, i dva puta kliknem, to je to. Jedan podatak ću uvijek biti poznat. Piše, 2000. godine profit je iznosio 4.258.243 kune. Idem ga upisati. Kako upisujete broj? Možete s točkom, nemojte zarez stavljati, 4258243 ili ništa, i sad mi to možemo uh, preformulirati. Gledajte, označit ću sve čelje, jer ovdje će mi u svim ovim čeljama biti profit, pa neću samo ovu čelju uređivati. Desni klik, na, odaberem format cells, i na prvoj kartici number odaberem da mi tu budu brojke number, Decimalna mjesta, neko ostanu dva, želim li tisuću separator? Da. Kad su brojevi veliki, nekad ih pogrešno pročitate, pa je dobro staviti ovaj separator, znači da se stavi točka nakon tisuću, milijuni dalje. Kad kliknemo OK, vidite koji je broj. Vama se može dogoditi kad kliknete da vam se pojavi ovo. Vidite ove ovaj znakiće. To znači da nema mjesta da stupac nije dovoljno širok. Samo ga proširite ili dva puta kliknete, on će doći na veličinu koja mu je optimalna. Dobro. Iz verižnih indeksa moramo dobiti apsolutne vrijednosti. Da vidimo u ovim, znači u ovom dokumentu koji imate ispod, ispod ovog videa, su vam i upute, evo upravo ove koje ja gledam. Dakle, iz verižnih trebam dobiti apsolutne vrijednosti, to je očito formula 2. Ovdje je svaka riječ bitna zato što je, gledajte, ovdje je sedam formula objašnjeno na jednom A4 listu papira, dakle pažljivo očitajte. U svakom slučaju preporučam vam da prvo pročitate u knjizi Milana Papića, primijenjena na statistiku u MS Excelu, tamo su detaljno opisane sve ove ovdje kratke upute. Dakle, jedna apsolutna vrijednost je zadana i upišemo je. Mi smo to upisali. Evo, 2000. godine, 4.258.000 i tako dalje bio profit. Idemo dalje. Pogledajte sad ove ovdje dvije formule. Ja sam im ovdje kopirao da nam bude lakše. Gledajte, ako želim popunjavati ovaj stupac iznad ovog poznatog zadanog broja, koristim ove formule sa strelicom prema gore. Strelica prema dole znači da ću po toj formuli popuniti ove ovdje preostale podatke ispod. Strelica gore, amo krenuti od gore. Znači ne smijem krenuti od vrha, nego se samo jednu stepenicu iznad popet. Yt. Dakle, ćelija koju popunjavam očito nalazi se u stupcu y, redak t, upišem jednako je. Iz istog stupca y moram uzeti podatak, ali iz redka t plus 1, t plus 1 znači iz sljedećeg reda, znači iz godina, to je to, c6. Kroz v, stupac v suverižni indeks i to je ovaj stupac iz godine T plus 1. Dakle, to je opet sljedeća godina u odnosu na ovu koju popunjavam. To je to. B6 puta 100. Kad sam upisao, kliknem Enter i sad mogu razvući prema gore taj podatak. Znači, dođem u donji desni kut i razvućem. I to je to. Pogledajte. Kad ja kliknem na ovu prvu broj koji sam izračunao, profit od tisuća, gore u formula baru mi piše kako sam došao do tog podatka, C6 kroz B6. Excel je pametan, jel? Kad ja razlačim prema gore, vidite, 3.520.000, sad je to C5 kroz B5, C4 kroz B4, a ovaj prvi podatak je C3 kroz B3. Dakle, kako sam razlačio, odnosno kopirao prema gore, tako i Excel i preračunava ovu formulu. Kad idem prema dole, koristim ovu formulu. Jednako je. Nalazim se u ovoj čeli stupac y red t. Trebam uzeti podatak iz stupca y red t minus 1. Red t minus 1 znači prethodni red iz godine minus 1, iz godine prije. To je to. c 6 puta iz stupca v. To je dakle ovaj stupac. T, red t znači godina upravo kao ovako i popunjavam. To je ovih 9864. Kroz 100... Enter i razvuć. Samo taj podatak označim i razvučem. Evo ga. I dobio sam popunjen stupac. Dakle, znam da mi je profit u kunama od 96. bio 3.196.000 i nešto. Do 2.3. je narastao na 4.391.445 kuna i 95 lipa. Sve smo odgovorili što treba. Ne traži nikakvu interpretaciju. Samo još ovo uputa. Ako vas zbunjuje ovo malo T plus 1 T minus 1. Evo na ovim uputama vam ovdje piše. Ako piše T red T plus 1, znači da trebate uzeti podatak iz reda ispod. T minus 1 iz redka iznad, a T onda je to isti red. To je to što se tiče ovog primjera. Hvala što ste ga gledali sa mnom.